Jeste li se ikada zapitali kako su neki ljudi nevjerojatno bogati, dok drugi jedva preživljavaju iz mjeseca u mjesec? Tajna nije u sreći, niti u sretnim okolnostima, već u načinu upravljanja novcem. Jedna od knjiga koja nudi bezvremenske lekcije o financijskoj mudrosti i strategijama za postizanje financijskog uspjeha je Najbogatiji čovjek Babilona Georgea S. Classona. Kroz jednostavne, ali moćne priče iz drevnog Babilona, ova knjiga nas uči osnovnim principima kako izgraditi bogatstvo, zadržati ga i umnožiti. Ako ste ikada željeli naučiti ključne korake za financijsku slobodu, ostanite s nama do kraja ovog videa, jer ćemo otkriti tajne koje su aktualne i danas, kao što su bile tisućama godina prije. Knjiga započinje jednim od najvažnijih poglavlja u kojem se predstavljaju 7 pravila za bogatstvo. Ovo poglavlje uvodi temeljne financijske principe koje svatko tko želi postići financijski uspjeh mora usvojiti. Prvo pravilo je: započni s punjenjem svoje lisnice. Ova jednostavna, ali duboka poruka ukazuje na to da je ključ bogatstva početi sa štednjom. Classon preporučuje da svaki pojedinac sačuva najmanje 10% svog prihoda kako bi postepeno stvorio financijsku sigurnost. To je prvi korak u izgradnji temelja za kasnije ulaganja i akumulaciju bogatstva. Drugo pravilo je: kontroliraj svoje troškove. Classon upozorava na opasnosti rasipanja novca na nepotrebne luksuze i troškove koji ne doprinose dugoročnom financijskom zdravlju. Naglašava važnost pažljivog planiranja i praćenja osobnih financija, kako bismo uvijek bili svjesni svojih troškova. Mnogi ljudi upadnu u zamku trošenja više nego što zarađuju, a upravo je to prepreka stvaranju bogatstva. Treće pravilo fokusira se na umnožavanje bogatstva. Nakon što počnemo štedjeti i kontrolirati svoje troškove, sljedeći korak je ulaganje. Ovaj korak je ključan, jer novac koji stoji na računu gubi na vrijednosti zbog inflacije. Classon preporučuje ulaganje u mudre prilike koje omogućavaju da novac radi za vas, bilo da se radi o ulaganju u nekretnine, biznise ili druge sigurne investicije. Umnožavanje bogatstva zahtijeva proaktivni pristup i preuzimanje kontroliranih rizika. Četvrto pravilo je: zaštiti svoje bogatstvo. Classon naglašava da je važno izbjegavati rizične investicije i prilike koje zvuče predobro da bi bile istinite. On nas uči da je ključ dugoročnog uspjeha zaštita onoga što smo već stvorili. Sigurno ulaganje i konzervativni pristup investiranju pomažu da izbjegnemo gubitke i zadržimo stabilnost. Peto pravilo je ulaganje u budućnost. Ne smijemo zaboraviti planirati za dane kada više nećemo moći aktivno zarađivati. Classon potiče čitatelje da dio svog bogatstva usmjere prema stvaranju sigurnosne mreže za budućnost, bilo kroz mirovinske fondove, osiguranje ili druge oblike dugoročne štednje. Šesto pravilo je: razvijaj svoje sposobnosti. Najveći izvor bogatstva leži u našoj sposobnosti da zaradimo novac, a to možemo postići kroz kontinuirano obrazovanje i unapređenje vještina. Classon nas potiče da uvijek radimo na sebi i poboljšavamo svoje sposobnosti kako bismo povećali svoju vrijednost na tržištu. Sedmo pravilo je: nastavi učiti. Financije su dinamično područje i zahtijevaju kontinuirano prilagođavanje. Samo kroz stalno usvajanje novih znanja i razumijevanje promjena na tržištu možemo nastaviti donositi mudre odluke i osigurati trajno bogatstvo. Jedna od ključnih lekcija koju knjiga prenosi jest važnost znanja i traženja savjeta od mudrih ljudi. Classon koristi priču o Arkadu, najbogatijem čovjeku u Babilonu, koji je svoje bogatstvo izgradio slušanjem savjeta stručnjaka i učenjem o financijama i ulaganjima. Nikad ne ulaži u ono što ne razumiješ. Ovo je zlatno pravilo koje Arkad prenosi svim čitateljima. Ovo poglavlje nas uči da su financijski uspješni ljudi oni koji su spremni tražiti savjet i priznati da ne znaju sve. Nitko ne može biti stručnjak za sve, a ključ dugoročnog financijskog uspjeha leži u savjetovanju s onima koji imaju više znanja ili iskustva. Osim toga, Classon naglašava važnost kontinuiranog obrazovanja. Ulaganje u vlastito znanje i financijsku pismenost jedna je od najboljih investicija koju možemo napraviti. Jedna od najvećih pogrešaka koje mnogi čine jest ulaganje u rizične projekte bez pravog razumijevanja rizika ili posljedica. Classon naglašava da je jedan od ključnih koraka prema financijskom uspjehu zaštita postojećeg bogatstva. Zaštita bogatstva znači pažljivo biranje investicija i izbjegavanje visokorizičnih koji obećavaju brzu zaradu,
ali često završavaju gubitkom. Klason koristi priče iz Babilona kako bi ilustrirao važnost opreza. Preporučuje ulaganje u projekte i poslove koji su već dokazani i koji nude stabilne povrate na uloženi kapital. Također nas podsjeća da uvijek konzultiramo stručnjake prije donošenja financijskih odluka. Jedan od najvećih izazova s kojima se suočavaju novi ulagači jest prepoznavanje lažnih savjeta ili prevarantskih schema. Klason nas kroz priče uči kako prepoznati nepouzdane savjete i ljude koji obećavaju brz i lak put do bogatstva. On savjetuje da se uvijek klonimo investicija koje zvuče predobro da bi bile istinite, jer je stabilnost bogatstva ključ dugoročnog uspjeha. Planiranje za budućnost je temeljni koncept koji se provlači kroz cijelu knjigu. Klason nas uči da nije dovoljno biti bogat sada. Pravi uspjeh dolazi iz stvaranja bogatstva koje će nas podržavati i u kasnijim fazama života. Ovaj koncept uključuje i razmišljanje o sljedećim generacijama, osiguravanje nasljedstva za svoju djecu i stvaranje sigurnosti za svoje najmilije. Klason nam daje savjete o tome kako investirati u dugoročne projekte, kao što su nekretnine ili mirovinski fondovi koji će pružiti stabilne prihode u budućnosti. Ulaganje u budućnost također znači biti spreman na promjene na tržištu i prilagoditi svoju financijsku strategiju kako bi se osigurala dugoročna stabilnost. Ova lekcija naglašava važnost odgovornog upravljanja novcem kroz cijeli život. Poglavlje 5. Značaj odlučnosti i samopouzdanja. Jedna od ključnih tema knjige je važnost odlučnosti i samopouzdanja. Klason koristi primjere iz Babilona kako bi prikazao da su ljudi koji su bili uspješni u postizanju bogatstva pokazali izvanrednu odlučnost, čak i u teškim okolnostima. Odluke koje donosimo, posebno one koje se odnose na financije, zahtijevaju hrabrost i vjeru u vlastite sposobnosti. Priče o odlučnim pojedincima u Babilonu inspiriraju nas da vjerujemo u sebe i svoje odluke, čak i kada su one teške. Klason nas podsjeća da će se svaka poteškoća s kojom se suočimo lakše prevladati ako vjerujemo u svoje sposobnosti i ako imamo jasnu viziju onoga što želimo postići. Poglavlje 6. Rješavanje dugova. Dug je jedan od najvećih neprijatelja financijske slobode, a Klason se ovim problemom bavi u dubini. On nas uči kako se možemo osloboditi dugova kroz postepenu otplatu, dok istovremeno nastavljamo štedjeti. Ovaj balans je ključan jer dug može biti ogroman teret, ali nas ne mora spriječiti u postizanju financijskih ciljeva. Klason preporučuje da uvijek zadržimo kontrolu nad svojim dugovima i izbjegavamo nove nepotrebne kredite. Uz disciplinu i dosljednost svaki dug može biti riješen, a financijska sloboda postaje realan cilj. Poglavlje 7. Rad na svojoj sposobnosti za zarađivanje. Posljednje poglavlje se bavi radom na vlastitoj sposobnosti za zarađivanje. Klason nas potiče da stalno ulažemo u sebe kroz obrazovanje, razvoj vještina i traženje novih poslovnih prilika. Ova lekcija pokazuje da naša sposobnost za zarađivanje novca raste proporcionalno s našim znanjem i vrijednošću koju možemo ponuditi drugima. Ulaganje u sebe ne samo da povećava našu zaradu, već nas čini otpornijima na ekonomske promjene i osigurava dugoročni financijski uspjeh. Zaključak. Knjiga Najbogatiji čovjek Babilona nudi bezvremenske lekcije o financijskoj mudrosti koje su jednako relevantne danas kao i u drevnim vremenima. Njene priče nas podsjećaju na osnovne financijske principe koji su temelj izgradnje bogatstva. Bilo da tek započinjete svoje financijsko putovanje ili tražite načine kako dodatno unaprijediti svoje financije, ova knjiga nudi dragocjene uvide i savjete. Ako vam se svidio ovaj sažetak, nemojte zaboraviti lajkati video, podijeliti ga s prijateljima i pretplatiti se na naš kanal za još više ovakvih sadržaja. Hvala što ste gledali.